istovremeno sve što se događa u sabornici, očekujemo danas na slijepodne glavnu državnu odvjetnicu, ali bila je na odboru za pravosuđe prije toga. A glavna tema zapravo je izostanak prijavljenih kandidata za mjesto glavnog ravnatelja, odnosno ravnateljice USKOK-a. Kako gledate na tu situaciju? Ona kaže da je stvar u tome da je zahtjevan posao, odgovoran, da se radi na više lokacija, da postoji pritisak, ali sveopći pritisak na njihov rad. Ali ne i politički. Vjerojatno je osnovni razlog toga što se nitko ne prijavljuje za tu funkciju upravo politički pritisak, jer ljudi koji već da bi se prijavili na tu funkciju moraju imati određeno profesionalno zaleđe koje je izrazito ozbiljno, očekuju da ako će ići na takvu funkciju da onda mogu raditi svoj posao kako spada, a iz svega što se do sad događalo oko uloge glavne državne odvjetnice postali su i oni javno svjesni da se to neće moći učiniti. Stoga naravno da nitko ne želi raditi tako zahtjevan posao za neveliku plaću u situaciji kada će biti izložen različitim političkim pritiscima. Možda možete komentirati još ovu situaciju sa Slovenijom i policijskim punktovima koje su postale, ne znam, počeo od vas. To će Nino. Ja sam prvenstveno zapravo prepustit ću njima ove teme. Ja sam došla ako treba zbog poslovnika s obzirom da nema potrebe da sad ulazim u ovdje. Evo pa, kako ste doživjeli dosadašnju raspravu, sve što se događa oko pitanja poslovnika? I jučerašnja rasprava na Odboru za Ustav, poslovnik i politički sustav i današnja dugotrajna rasprava u sabornici pokazuje da postoji konsenzus između saborskih zastupnika, da su nam nužne promjene u našem radu i da ugled Hrvatskog sabora u javnosti nije dobar. I to je dobra polazišna točka da zajedno predložimo reformu Sabora kako bismo opravdali našu funkciju. Ja sam ovdje predložila korijenite promjene koje bi Sabor učinile operativnim i dostupnijim građanima u smislu mogućnosti rješavanja njihovih problema. Čula sam brojne konstruktivne prijedloge i nadam se da ćemo konačno, nakon ove odluke Ustavnog suda koja je uopće omogućila da ova rasprava dođe na dnevni red, zajedno, kada smo se već složili da su nam izmjene u našem radu nužne, samokritički pristupiti novom poslovniku koji će ovaj Sabor konačno omogućiti da radi svoj posao, a to je da nadzire vladu, da bude i suvremen i operativan i da za svoj posao odgovara građanima Republike Hrvatske. Trenutno moramo biti svjesni i pogledati sebi u oči, ne radimo dovoljno dobro svoj posao. Dio krivnje zato leži u nama samima, naše vlastite odgovornosti, a dio je i problem institucionalnih mehanizama koji nas onemogućavaju u tome da dobijemo odgovore na svoja zastupnička pitanja. Da pitamo ministre na plenarnoj sjednici zašto su napravili ovakav zakon ili zašto će biti novi ministri. Kroz cjelovite izmjene poslovnika ja sam te mehanizme promijenila tako da Sabor u novom sazivu bude jedno tijelo koje će dostojno predstavljati građane i da vratimo narušeno povjerenje građana u Hrvatski sabor i ohrabrimo time sve one kvalitetne pojedince koji čuče u društvu, a ne usude se ući u politiku, da oni sutra požele biti saborski zastupnici. A onda će i oni bolje urediti ovo društvo u cjelini. Dakle, vratimo povjerenje građana i u Hrvatski sabor, a posljedično i njihovu participaciju u političkim procesima, ne samo kao glasača, nego kao i onih koji sutra žele biti političari. A da bi to bilo moguće, moramo poći od Hrvatskog sabora.